Pripadnici ruske grupe Dnjepar pogodili su u kontrolni centar bespilotnih letjelica u Hersonskom pravcu, kao i skladišta naoružanja i borbenih oklopnih vozila oružanih snaga Ukrajine, saopštio je portparol grupe Roman Kodrijan. On je napomenuo da je u blizini naselja Ingulac uništena i haubica M777 američke proizvodnje. Prema njegovim rečima, tokom proteklog dana jedinice grupe su tokom kontravaterijske borbe izvele više od 50 napada na ukrajinske položaje. Sa druge strane, ukrajinsko vazduhoplovstvo saopštava da su 2 civila povređena u Odeskoj oblasti u napadu 25 dronova koje je jutros lansirala Rusija. Oštećena je i infrastruktura luke. Kako je navedeno u objavi na Telegramu, ukrajinski sistemi protivvazdušne odbrane oborili su 22 bespilotne letjelice Šahed. Napad je trajao 3,5 sata, prenose agencije. Kako jutros prenosi TAS, ruska artiljerija uništila je ukrajinska skladišta sa municijom za sisteme S-200 kod Slavjanska, izjavio je za Sputnik Georgiji Minesašvili, portparol grupe Jug. Artiljerija grupe je pogodila 5 skladišta neprijateljske municije za S-200 u regionu Slavjanska, kao i privremenu bazu oružanih snaga Ukrajine u reonu Karlovke. Kako dalje navodi Sputnik, izvođači 200. posebne gardijske motorizovane brigade Severne flote, koja je delovala u sastavu grupe Jug, uništili su minobacačkom vatrom utvrđene položaje oružanih snaga Ukrajine kod Soledara. Inače, Soledar se nalazi u Donjeckoj Narodnoj Republici i prešao je pod kontrolu ruskih boraca u januaru ove godine. Bio je od strateškog značaja za Kijev jer se nalazio u centru odbrambene linije Artyomovsk-Seversk. Inače, jedinice vazdušno-desantnih snaga nastavljaju da čvrsto drže odbranu i sprečavaju ulazak diverzantsko-izviđačkih grupa u naselja u blizini Artyomovska, navodi se u saopštenju Ministarstva odbrane Rusije. Predsjednik Ukrajine izjavio je da ukrajinske snage napreduju u kontraofanzivi, odbacujući tvrdnje zapadnih zvaničnika da sporo zauzimaju teritorije. Prvi zamjenik predstavnika Rusije pri Ujedinjenim nacijama Dmitri Poljanski smatra da postoji veliki rizik od direktnog sukoba između Moskve i NATO-a. On dodaje da se ne može isključiti da alijansa šalje Kijevu i ljudstvo, osim obavještajnih podataka, oružja i municije. Izvor agencije i RTV RS.